Najavili manifestaciju 100% Zagorsko koju u Zagrebu Krapinsko-Zagorska županija organizira već 13. godinu za redom. Prvi će nam se danas obratiti župan Željko Kolar. Zagorske županije, ove danas male ekipe koja će predstaviti našu 12. manifestaciju 100% u Zagorsko u Zagrebu, gdje smo prvu održali na području Krapinsko-Zagorske županije. Ovaj puta, prvi puta na Europskom trgu, nakon što nam je trg Bana Josipa Jelačića bio domaćin 11. puta, ove godine 12. puta na Europskom trgu i mi smo to onako sa velikim simpatijama primili, s obzirom da smo mi u Zagorju već odavno u Europi, tako da nam je to kao da smo opet došli doma. Ove godine dolazimo sa 40-ak izlagača koji su spremili i proizvodili kroz godinu svoje kvalitetne proizvode. To su proizvođači što se tiče iz poljoprivrednog sektora i obrtništva. Oni su eto u proteklom godinu dana bili vrijedni i slijedom toga kako smo i ove godine na Europskom trgu, dolazimo sa 4 zaštićena europska proizvoda koji znači nose zaštitu, a u to godinu dana ove godine zaštitu su stekli zagorski štrukli i zagorski bagremo hmelj. Jako mi je drago da vas mogu pozdraviti ovdje u ime gradske uprave i gradonačelnika Tomaševića i najaviti ovu vrijednu i važnu manifestaciju 100% Zagorsko, koja se, kao što smo čuli, održava po 13. put i na kojoj će biti prisutno ni više ni manje nego 41 izlagač. Zagorje je za nas Zagrepčane poželjna turistička destinacija, ne samo u smislu kulturne baštine, nego isto tako i gastro ponude. Svi znamo za puricu s mlincima i zagorske štrukle, za koje mi je župan upravo rekao da će biti zaštićene kao brend, a isto tako tu je i zagorski med. Manifestacija će se održavati u petak i u subotu, 14. i 15. ovog mjeseca, kao i prethodit će Svjetskom danu hrane koji se održava 16.10. I kako manifestacijom, tako i proslavom Svjetskog dana hrane, promovira se strateška važnost lokalne proizvodnje hrane, odnosno kratkih lanaca opskrbe, koju Europska komisija i Hrvatska kao članica Europske unije ugradila u zakonodavstvo koje se tiče politike ruralnog razvoja.